Evo, danas je održana 40. redovita sjednica općinskog vijeća Travnik. Na dnevnom redu bilo je 8 točaka. Svih 8 točaka je podržano od strane vijećnika općinskog vijeća Travnik. Ja ću sad spomenuti koje su to točke bile na dnevnom redu. Naime, danas smo imenovali dva člana općinske izborne komisije Travnik. To su zapravo dva člana koja nedostaju do punog saziva općinske izborne komisije. Osim ovih točaka na dnevnom redu bile su točke koje su vezane za vatrogasce. Naime, donijeta je odluka o ukidanju teritorijalne vatrogasne jedinice Travnik. Potom smo donijeli odluku o osnivanju profesionalne vatrogasne jedinice Travnik. Naime, po zakonu o vatrogastvu i vatrogastvu iz 2009. godine to je naloženo da sve teritorijalne jedinice koje znači postoje, egzistiraju, budu u sklopu općine. To smo danas mi učinili, znači oni će biti pripojeni naši vatrogasci općine, odnosno službi za civilnu zaštitu. Osim ove točke, znači na redu također je bila i nacrt odluke o komunalnom redu na području Vlašića, odnosno taj nacrt odluke obuhvaća širi dio Vlašića, Gostić, Babanovac i Galicu. Služba je predložila da prijedlozi primjedbe svi u pisanoj formi budu dostavljeni do 17.11. do 15.30. Glavna javna rasprava bit će održana 10.11. U 16.30 u velikoj dvorani općine Travnik. Također smo danas donijeli i pravilnik za dodjelu stanova mladim bračnim parovima. Znamo da je općinsko vijeće na jednoj od svojih prethodnih sjednica, odnosno prošle godine, donijelo odluku o kupovini tih stanova. Naime, namjera je bila da mi imamo stanove koji su namijenjeni za socijalne kategorije, ali da ovom odlukom potičemo naše mlade bračne parove, prvenstveno ukoliko imamo potrebu za deficitarnim zanimanjima kao što su liječnici, inženjeri na našoj općini Travnik, da ti stanovi budu namijenjeni za takve kadrove. To je najam stanova gdje će ti mladi bračni parovi moći da žive 3 godine s mogućnošću ugovora, produženjem ugovora od godinu dana.